čast pozdraviti i ugostiti francuskog veleposlanika u Republici Hrvatskoj, gospodina Gaela Francois Veyssierea. Još jedan put, naravno, želim vam dobrodošlicu, naravno, pozdravljam i tu gradonačelnika grada Osijeka i naravno sve suradnike koji su dobili Francuskoj ponudio pomoć kod zbrinjavanja izbjeglica na području naše županije, kako i operativno, tako naravno i savjetom, a naravno i financijski, što smo naravno prihvatili, što smo naravno o tom komunicirali, razgovarali. Osječko-baranjska županija vrlo dobro vlada ovom situacijom i u ovom trenutku, na neki način izvijestio sam veleposlanika, imamo 243 izbjeglice s Ukrajine koji se nalaze na području naše županije i koji su u ovom trenutku potpuno zbrinuti. Naravno, da, pošto se prvi puta danas i vidjeli i upoznali ovaj prvi posjet francuskog veleposlanika ovdje u županiji, da komunikacija dalje ostane na toj razini, da imamo koordinaciju, posebno kad govorimo o temi izbjeglica koju sam ispomenuo na početku. Imamo veleposlaniku u Republici Hrvatskoj u grad Osijek, gdje smo ga primili zajedno župan Ivan Anušić i ja. Teme su bile, kao što znamo, neizbježna tema trenutačno u svijetu je, nažalost, rat u Ukrajini, gdje je Osječko-baranjska županija i grad Osijek od prvog dana spremni za prihvat izbjeglica. Starija francuska alijansa upravo u Osijeku od 1897. godine. To je jedan od najstarijih francuskih alijansi općenito u svijetu, na što možemo biti izuzetno ponosni. Grad Osijek sudjeluje naravno i u financiranju kroz program javnih potreba u kulturi. Tu svakako treba istaknuti program koji provodi francuska alijansa, a to je frankofonija. Speak in English today, fortunately for you. Well, first I want to welcome the Japan and the mayor who have welcomed me here today for this official visit in Osijek. Yesterday I was on the French air carrier, the atomic air carrier, Charles de Gaulle, with the Prime Minister, to see how France and Croatia could work even better together as NATO allies and also as EU partners in addressing together the crisis, the war in Ukraine. And today, we started our meeting, of course, by discussing how concretely we can support Ukrainian refugees. France is going to host until 100,000 refugees in this territory, and it's very important for us to work together here in Croatia to do everything that we can to support them.